Da li musliman sme da krsti dete prijatelju pravoslavcu? Odgovor će mnogi iznenaditi, ali šta muslimanke smeju da rade sa muškarcima druge veroispovesti? Da li musliman može da bude kum na krštenju deteta? Pitanje je koje je mnogi muči, a na koje je odgovor dao doktor nauka za islam. Život u multijetničkim sredinama kao što je Balkan, može biti prilično složen. Suživot sa pripadnicima drugih veroispovesti nameće mnoga pitanja, jedno od takvih jeste da li musliman može da krsti dete pravoslavca i bude mu kum. Dr. Elvedin Pezić, doktor nauka na fakultetu za islamske studije, često dobija pitanja u vezi sa temama koje se tiču odnosa muslimana i pravoslavaca na našim prostorima s obzirom na to da ljudi koji su okrenuti zajedništvu i slozi ne žele da postavljaju granice u prijateljstvu ili ljubavi sa pripadnicima druge veroispovesti. Kada dođe do određenih verskih ceremonija i rituala, ne znaju kako bi trebalo postupiti. U skladu sa svojom religijom, naravno. Kako dr. Pezić često putem društvenih mreža komunicira sa pratiocima koji žele da uče o religiji. A pitanje koje je nedavno dobio i koje je podrobno objasnio tiče se kumstva između pripadnika islamske i pravoslavne vere. Preciznije krštenje deteta. Da li je ispravno da ja, musliman, budem kum drugu pravoslavcu? Ja sam musliman, imam dobrog druga pravoslavca. On hoće da krsti svoje dijete u crkvi i da ja budem taj koji će da krsti dijete i da bude kum. Da li je to ispravno? Glasilo je pitanje upućeno doktoru Peziću, koji se potrudio da objasni što detaljnije, zašto odgovor nažalost mora da bude ne. Hrišćanstvo je kompletno zasnovano na trojstvu, a trojstvo je totalno u koliziji sa monoteizmom islama. Allah je jedan. Započeo je izlaganje dr. Elvedin Pezić. U nastavku se skoncentrisao na suštinu pitanja, a to je krštenje. Učestvovanje u ritualima druge vere je zabranjeno. Da čovjek ode i učestvuje u bilo kakvoj verskoj ceremoniji, a pogotovo krštenju deteta, pogrešno je. Pitanje je da li na taj način čovek ostaje više u veri, dodaje. Na kraju je objasnio kako svi pripadnici islamske veroispovesti treba da postupe u sličnim situacijama. Treba reći, ti nisi musliman, ja jesam. Meni moja vera zabranjuje bilo kakvo učešće u vašim verskim ritualima. Mi možemo zajedno da odemo na kafu, ili u šetnju, ali učešće u verskim ritualima je zabranjeno. Učestvovanje u ritualu je totalno zabranjeno, zaključio je doktor nauka sa Fakulteta za islamske studije. A šta muslimanke smeju da rade sa muškarcima ne muslimanima? Šta ako pitate muslimanku za sastanak ili možda čak želite da je venčate? Islam je jedna od najvećih svetskih religija koju karakteriše bogato preplitanje kulturnih i verskih tradicija. Islam u svoje srži naglašava važne vrednosti kao što su skromnost, moralnost i svetost porodičnog života. Kao i svaka druga vera, Islam ima skup pravila i principa koji oblikuju živote njegovih sledbenika. Da bi se pridržavao ovih principa, Islam nudi određene preporuke i za muškarce i za žene. Ali sada ćemo pričati o ženama. U svetu ima toliko pristalice Islama da je nemoguće izbeći situacije u kojima se javljaju simpatije između vernika i nevernika. Sve češće čujemo da muškarci muslimani nalaze žene iz različitih zemalja i stičemo utisak da im nije bitno kojoj veri pripada žena. Ali mi praktično ne čujemo priče o muslimankama koje se udaju za hrišćane, a te iste i druge ljude. To ne znači da sve ove priče ne postoje, ali su zaista ređe i skrivenije. Najzanimljivije je da je i ženama i muškarcima u islamu zabranjeno da stupaju u brak sa ljudima druge vere. Ispostavlja se da muškarci češće krše ove zabrane. Neko će reći, možeš prevesti ženu u islam i onda se možeš oženiti. Kur'an ne zabranjuje. Da, zaista, ali problem je što on u principu zabranjuje zabavljanje sa ljudima druge vere. Danas postoje čak i posebne aplikacije za sastanke samo za muslimane i zanimljiv izraz halal dating. Dakle, ako se iznenada dogodilo da se ne musliman i muslimanka zaljube, onda je budućnost takvog para krajnje malo verovatna i nejasna. Postoji velika šansa da se posle upoznavanja više neće sresti, a ako se sretnu, devojka nosi ogromne rizike po ugled. Ne daj Bože, neko od tvojih rođaka ili prijatelja sazna, bit će velikih problema. Uopšte to je haram, zabranjeno je izlaziti i udavati se sa nevernicima. Iako mnogi to svakako žele, neki muslimanki putuju svetom, vide druge kulture i sanjaju da probaju različite stvari. To su činjenice. Inače u islamu žene su obeshrabrene da putuju same iz bezbednostnih razloga. Pa nije preporučljivo. Uopšteno gotovo je nemoguće niko vas neće pustiti unutra. Pravilo je osmišljeno da zaštiti žene od potencijalne opasnosti i osigura njihovu sigurnost dok putuju. Ženama se savjetuje da putuju u pratnji bliskog člana porodice ili saputnika od poverenja. Mnogo zavisi od konkretne porodice, zemlje i drugih faktora. Negde je strože sa takvim stvarima, a negde i ne toliko. U inostranstvu se naravno povećava šansa za bilo kakvu interakciju između muslimanki i nemuslimana, čemu se sigurno niko u porodici neće radovati iz opisanih razloga. Dakle, shvatili smo da muslimanke ne mogu da budu sa ljudima druge vere. Ali šta je sa kontaktima i komunikacijom? Skromnost je visoko cenjena u islamu i interakcije između muškaraca i žena treba da budu skromne. U ovoj kulturi održavanje kontakta očima tokom razgovora generalno se podstiče kao znak iskrenosti i poštovanja, bez obzira na pol druge osobe. U islamu se preporučuje da i muškarci i žene spuste oči kada komuniciraju sa suprotnim polom. Ova praksa ima za cilj da spreči pojavu neprikladnih ili požudnih misli tokom takvih interakcija. Fizički kontakt između nepovezanih muškaraca i žena je obezhrabren u islamu, prvenstveno radi zaštite od potencijalnih iskušenja. Ovo pravilo podrazumeva izbjegavanje slučajnog fizičkog dodirivanja, kao i grljenje ili rukovanje sa pripadnicima suprotnog pola. Naravno, Posebno se osuđuju svaki kontakt muslimanki sa predstavnicima drugih vera. Naravno, ne postoje direktne zabrane komunikacije između muslimanki i muškaraca drugih veroispovesti, ali one se definitivno ne podstiču islamu. Veruje se i da takva komunikacija treba da ima dobar razlog. Razgovor o učenju, poslu, ali ne praznoslovlja, pogotovo ne o nečemu ličnom. Generalno sve je strogo. Bez flertovanja, oči u pod, zatvorena odeća. I još jedno važno pravilo. Ne možete biti sami sa suprotnim polom kako biste izbjegli pojavu grešnih misli ili glasina o bilo kakvim neprikladnim vezama. Ipak pokazalo se da je ovaj članak više o zabranama nego o dozvoljenim stvarima. U stvari... Muslimankama je dozvoljeno da komuniciraju sa muškarcima druge vere, ali samo poslovno i to na veoma oskudan način. Iako se u životu naravno sve može dogoditi.